U toku je kampanja pod nazivom Moje mjesto za parking, koju sprovodi Udruženje građana Don, Plavi balon, Neven i Udruženje paraplegičara grada Prijedora, a koja ima za cilj da se uskladi lokalni propisi sa zakonskim obavezama kada su u pitanju mjesta za parking osoba sa invaliditetom i da se spriječi zloupotreba znaka pristupačnosti kojim se obilježava vozilo kojim upravlja osoba sa oštećenim ekstremitetima ili kojim se prevozi osoba sa invaliditetom. Lica sa invaliditetom, njihove porodice su na margini, javnost nije obaviještena, upoznata sa njihovim pravima, a lica sa invaliditetom također ne znaju mnoge njihove porodice za svoje prava. Jedno od ovih prava, njihovih prava, je i mjesto za parking. Često mi dolaze u kancelariju, pitaju za gdje tražiti karticu za njihovo mjesto za parking. Evo, ovim putem da im kažem da mogu se javiti nama. Od sada će biti obavešteni, znači imat ćemo direktne i precizne informacije gdje mogu dobiti karticu, međunarodnu, nisu o tome upoznati. I želimo da kažemo za javnost i ljude ostale da ne zloupotrebljavaju mjesta za invalide, da ne parkiraju se tamo gdje imaju i gdje vide obilježen znak. U svrhu informisanja građana na Trgu majora Zorana Karlice postavljen je infopult gdje su članovi navedenih udruženja dijelili letke kako bi se skrenula pažnja na ovu kampanju i na potrebu unapređenja kvaliteta života osoba sa invaliditetom u Prijedoru. Ova kampanja, kako je usmjerena informisanje građana, tako je usmjerena i na izmjene pravilnika i odluke u našem gradu koji trebaju jasnije da definišu cjelokupnu problematiku parking mjesta za invalide kako na javnim parkinzima, tako i na parkinzima pred tržnim centrima i benzinskim pumpama. I nadamo se da će sve veći broj građana od danas biti malo savjesniji, evo da barem ne zauzimamo ova mjesta, a s druge strane propisana kazna je i 200 maraka, zašto ćemo se zdušno zalagati da je dobiju svi oni koji prekrše ovo mjesto kojih je, opet ponavljam, jako malo u našem gradu. Kako je navedeno, svrha kampanje, pored unapređenja kvaliteta života osoba sa invaliditetom u Prijedoru, je informisanje osoba sa invaliditetom i njihovih porodica o plavim karticama, za čije izdavanje je zadužen isključivo MUP Republike Srpske. Postoje kartice koje ljudi ne znam gdje nabavljaju, koje u stvari nisu kartice koje su predviđene zakonom. Jedini koji je nadležan da izdaje to kod nas u Republici Srpskoj je MUP te kartice, i te kartice se ne mogu dobiti bez određene dokumentacije, znači od Centra za socijalni rad ili od Fonda PIO, rješenje o procentu tjelesnog oštećenja. Iz ovih udruženja poručuju da će kampanja trajati sve dok se odluka i pravilnik ne usvoje od strane nadležnih institucija.